Emisija Respublika. Uređuju i vode članovi Hrvatskog studentskog politološkog foruma. Drage gledateljice i gledatelji, dobra vam večer. Moje ime je Jelena Pirković, a vi gledate emisiju Respublika koju uređuju i vode članovi Hrvatskog studentskog politološkog foruma. Večerašnju emisiju započet ćemo kao i obično pregledom političkih događaja u Bosni i Hercegovini i na međunarodnoj političkoj sceni. Kolegica Jelena Čevra razgovarala je sa Žarkom Dugandžićem, profesorom na kolegijima Populacijska politika i vojna i politička povijest na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Naposljetku, u rubrici Politološka teorija, kolega Toni Begović pripremio je prilog o Erichu Frommu. Što se događalo proteklog tjedna u Bosni i Hercegovini, istražila je kolegica Ina Mašić. Nema potvrde novoimenovane vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Dopredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović povukao je suglasnost na imenovanje nove vlade jer nisu ispunjeni uvjeti propisani Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine o zastupljenosti konstitutivnih naroda. Ustav Federacije Bosne i Hercegovine propisuje da se vlada Federacije Bosne i Hercegovine sastoji od 8 ministara iz reda bošnjačkog, 5 ministara iz reda hrvatskog i 3 ministra iz reda srpskog naroda, dok jednog ministra iz reda ostalih može imenovati premijer iz kvote i najbrojnijeg konstitutivnog naroda. Predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara ističe da je do problema došlo jer je Demokratska fronta, bez obzira na to što je tijekom pregovora inzistirala na predstavljanju ostalih, na samom kraju odustala od toga te u vladu predložila 3 kandidata srpske i jednog bošnjačke nacionalnosti. Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine izdalo je potvrde za 14 predloženih kandidata za ministre i zamjenike u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine koji ispunjavaju uvjete propisane članom 10c Zakona o Vijeću ministara Bosne i Hercegovine za imenovanje na funkcije ministra odnosno zamjenika ministra u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Petorici nisu izdate potvrde. Predsjednik Republike Slovenije Borut Pahor u ponedjeljak je poželio dobrodošlicu članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine u Ljubljani i izrazio podršku naporima Bosne i Hercegovine da uđe u Europsku uniju. Pahor je rekao da su Slovenija i Bosna i Hercegovina prijateljske zemlje te da nemaju otvorena politička pitanja, sada kada se rješava pitanje stare devizne štednje u Ljubljanskoj banci. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine sastali su se s predsjednikom Državnog zbora Republike Slovenije, s predsjednikom vlade te s gradonačelnikom Ljubljane, a naglasak je stavljen na mogućnost suradnje kako u gospodarstvu, tako i u ostalim područjima. Vijesti koje su obilježile protekli tjedan na međunarodnoj političkoj sceni pripremio je kolega Petar Čavar, a pregled predstavlja kolegica Jelena Čevra. Dobra večer, drage gledateljice i gledatelji. U Francuskoj je održan prvi krug lokalnih izbora na kojima se bira čelništvo departmana. Konzervativni savez za narodni pokret, predvođen bivšim predsjednikom Nicolasom Sarkozijem, ostvario je relativnu pobjedu. Sarkozijeva stranka dobila je 32% glasova, a radikalno desna Nacionalna fronta završila je druga sa 25% glasova. Vladajući socijalisti završili su treći s 22% glasova. Drugi krug treba se održati na kraju tjedna, a u brojnim departmanima vodit će se borba između Saveza za narodni pokret i Nacionalne fronte. Na parlamentarnim izborima u španjolskoj autonomnoj pokrajini Andaluziji pobijedila je ljevičarska socijalistička radnička partija, koja je osvojila 47 zastupničkih mjesta od ukupno 109. Pučka stranka, koja je trenutno na vlasti u Španjolskoj, završila je druga s 33 zastupnička mjesta. Iako su izbori trebali biti održani 2016. godine, tenzije u vladajućoj lijevoj koaliciji Andaluzije pogodovale su ranijem održavanju parlamentarnih izbora. Andaluzija se smatra povijesnom utvrdom socijalističke radničke partije.
Na parlamentarnim izborima u Izraelu desna stranka Likud sadašnjeg premijera Benjamina Netanjahua ostvarila je relativnu pobjedu, osvojivši 30 od 120 zastupničkih mjesta u Knesetu. Cionistički savez, koalicija lijevih stranaka, laborističke stranke i Hatune dobila je 24 zastupnička mjesta. Netanjahu, dosadašnji premijer Izraela, ponovno je imenovan mandatarom za sastav vlade, a nova vlada bit će sastavljena za nekoliko tjedana. Ostaje upitno s kojim političkim strankama će Netanjahu praviti koaliciju, odnosno kakav će karakter dobiti nova izraelska vlada, desničarski ili centristički, ili će pak biti sastavljena vlada nacionalnog jedinstva s vođom cionističkog saveza Jakom Herzogom. Milijuni ljudi sudjelovali su na prosvjedima širom Brazila protiv vlade predsjednice Dilme Rousseff. Prosvjedi su bili najmasovniji od okončanja vojne diktature u ovoj latinoameričkoj zemlji. Razlog masovnih prosvjeda bili su politički skandal u Petrobrasu, državnoj naftnoj kompaniji, gdje je 35 dužnosnika optuženo za korupciju, te visoka inflacija kao i slabo gospodarstvo. Brojni prosvjednici tražili su svrgavanje predsjednice Rousseff, iako protiv nje same ne postoje optužnice. Kakva demografska slika očekuje Bosnu i Hercegovini u bliskoj budućnosti i je li Bosni i Hercegovini potrebna službena populacijska politika, saznajte u razgovoru kolegice Čevre i profesora Žarka Duganđića. Poštovane gledateljice i gledatelji, s nama je profesor Žarko Duganđica, Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, predavač na kolegijima Populacijska politika i Vojna i politička povijest. Poštovani profesore, dobrodošli u emisiju Respublika. Dobar dan vama i vašem slušateljstvu. Prije svega, kako biste široj javnosti objasnili što je to populacijska politika i koje su njezine zadaće u cjelokupnom društvu? Pa evo, najkraće je rečeno, populacijska politika to je praktički niz mjera i akcija koje provodi određena država prema svome stanovništvu, pritom djelujući na konkretne varijable. Između ostalog, najčešće se djeluje na stopu porasta stanovništva, bilo da je u pitanju njeno smanjenje ili povećanje. Inače, svaka država, odnosno vlada koja ima propisanu populacijsku politiku, nastoji uskladiti broj stanovništva, strukturu stanovništva sa svojim nekakvim općim, političkim, geografskim i ostalim ciljevima. Često puta kroz sadržaj te populacijske politike zapravo možemo vidjeti kakav je odnos te vladajuće strukture, zapravo to je vlada jedne države, prema reprodukciji stanovništva. Tako da je malo ta populacijska politika na neki način obojana politički, ideološki, i često puta kroz tu populacijsku politiku možemo prepoznati tko je na vlasti, da li su to liberali, da li su to neki drugi, jer oni ugrađuju onaj svoj dio u takvu populacijsku politiku. Inače, kad biraju taj tip populacijske politike, onda se najčešće povode onim društvenim teškoćama u svijetu. Danas su obično prepoznate ove dvije populacijske politike, to je restriktivna i ova ekspanzivna, stimulirajuća populacijska politika. I jedna i druga imaju na raspolaganju dvije varijante. Ova prva koja ide na ekspanzivna, ide na povećanje broja stanovnika uglavnom, ima na raspolaganju pronatalitetnu i imigracijsku, imigracijski taj dio, što znači da može dopušta useljavanje u svoj prostor, na taj način pospješuje postojeću sliku stanovništva. Ova druga, restriktivna populacijska politika,
Ona zapravo ima dvije varijante, antinatalitetnu jeli, i emigracijsku, što znači da dopušta svome stanovništvu odlazak iz te zemlje kako bi praktički prilagodila nekakvim svojim optimalnim uvjetima u kojima želi jeli, gospodariti. Slabije razvijenim zemljama, koji su bitno obilježila dva međusobno povezana demografska procesa, depopulacija i starenje stanovništva. Kakva je situacija u Bosni i Hercegovini, odnosno je li Bosna i Hercegovina zahvaćena navedenim procesima? Pa u pravu ste, dakle, negdje pod kraj 70. godina prošloga stoljeća, ovaj razvijeni svijet, dakle razvijene zemlje, su završile sa demografskom tranzicijom i sad su se našle jeli, u onoj posebnoj etapi demografskog razvoja, to je ona posttranzicijska etapa razvoja. Ali ta etapa jeli, karakteristična je po niskoj stopi nataliteta, po niskoj stopi mortaliteta, a jasno njihova rezultanta prirodni prirast je isto jeli, kreće se oko nule ili pak može biti negativan. A sve to u biti jeli, vodi depopulaciji, odnosno starenju stanovništva. Kada je u pitanju jeli, jedan broj zemalja, prije svega središnje i istočne Europe, koji se našao u nekakvim novim demokratskim procesima, među njima i Bosna i Hercegovina, nažalost, koja je pogođena bila ratom, odnosno ratnim okolnostima. I taj rat je praktički potaknuo proces depopulacije koji je istina već na neki način bio i otpočeo. I te ratne nedaće stvorile su jeli, jedne ogromne demografske gubitke na prostoru Bosne i Hercegovine. A kad govorimo o demografskim gubicima, tu možemo nabrojati jeli, u to ulaze zapravo na tri čimbenika, to su stvarni demografski gubici, a to se odnosi na broj poginulih, iseljenih, umrlih, koje kao posljedica ratnih okolnosti. I takva brojka, takav broj u Bosni i Hercegovini se kreće, nažalost, negdje oko 96.000. Nadalje, ovaj drugi čimbenik, to je čisti demografski gubitak, jer kao što znate, u ratu uglavnom sudjeluje radno sposobno stanovništvo, dakle to je i reproduktivno stanovništvo, koje je evo, tim činom jeli, bilo spriječeno sudjelovati u procesu reprodukcije, dakle naprosto se izgubio taj natalitet. Ali isto tako, jedan fenomen za ovaj domovinski rat ovdje na prostoru Bosne i Hercegovine dogodio se na način da su jeli, mobilizirane jedan broj srednjih generacija koji nije bio u braku, ali s obzirom da se rat dosta prilično protegnuo, jeli, oni i kasnije nisu imali na neki način jeli, uvjete da sudjeluju u reprodukciji. Nažalost, mnogi nisu stupili u brak i tako je opet izostao jeli, onaj neophodni natalitet. Kao i činjenica jel, da svaki rat prati i određeni broj migracija, to se dogodilo i na ovim prostorima. Tako da je domovinski rat na neki način samo već pospješio pražnjenje tih ruralnih područja, odnosno emigracije iz tih sredina. Koji su uzroci, a koje posljedice procesa prirodne depopulacije i ubrzanja procesa starenja stanovništva? Pa što se tiče jeli, glavni uzrok starenja stanovništva, odnosno depopulacije, to vam je činjenica da se sada u jednom trenutku stopa nataliteta, odnosno našla ispod stope mortaliteta, dakle bio je, pokazao se veći mortalitet u odnosu natalitet, tako da je došlo do praktički do prirodnog smanjenja stanovništva. I to je jeli, prouzročilo smanjenje stanovništva, s tim jeli, i depopulaciju
i depopulaciju stanovništva određenog područja. Posljedice su i dugoročne i teške. Na primjer, starenjem stanovništva, stari i onaj kontingent fertilno sposobnog stanovništva, tako je li smanjuje se, sužava se taj fertilni dio. Isto tako je li smanjuje se stopa nataliteta. Kao što znate, negdje 1991. onaj, zapravo taj prirodni prirast koji je bio 7,8, da je 2007. negdje već 0,3, znači u minusu smanjio se i taj dio. Nadalje, povećalo se dakle tim procesom starenja, povećao se i mortalitet u onom kontingentu starijih ljudi, dakle 60 i više godina, jer naprosto jeli tko se rodi mora i umrijeti, jeli, pa se povećao taj kontingent, tako da je blago povećan i ta stopa jeli mortaliteta. I cijeli niz drugih jeli posljedica za sobom vuče to starenje, kao na primjer nema u onom broju niti emigracije, jeli, izostala emigracija, što bi inače jeli da je ekspansivno mlado stanovništvo, ono bi bilo prisutno iz tih prostora. Dakle, i taj se dio umanjio. Francuska i Švedska su države sa službeno deklariranom eksplicitnom i implicitnom populacijskom politikom. Na koji način su one uredile mjere populacijske politike i koji su faktori koji utječu na uspješnost provođenja tih mjera? Ova dva primjera su zaista i možda i najbolji primjeri na kojima se može pokazati djelovanje jedne razvijene zemlje, primjera Francuske koja ima eksplicitnu i to pronatalitetnu politiku. Njen motiv nije prvenstveno poboljšanje nataliteta, nego zapravo to su njeni i strateški nacionalni ciljevi za kojih ona stoji, i ona zapravo tu politiku provodi već negdje od 20. godina 20. stoljeća. Zapravo postoji cijeli niz mjera, među ostalima mi možemo pobrojati. To je poboljšanje uvjeta mladima, dakle da mogu doći do povoljnih kredita. Zatim postoje doplaci i to progresivni na svako sljedeće dijete, jer intencija je zapravo na trećem djetetu. Onda mogu doći isto tako do određenih proizvoda za djecu, naravno koji su jeftiniji, pa onda postoje određene pogodnosti prijevoza i tako dalje. I cijeli niz drugih mjera. A što se tiče ove druge Švedske, pa ona je primjer gdje često puta govorimo kako je riječ o implicitnoj populacijskoj politici. Zapravo to implicitno, dakle, su na neki način skrivene namjere pojedinih zemalja razvijenog svijeta koje nerado rabe ovu riječ populacijska politika zbog nekih prošlosti iz 30. i 40. godina, kada su taj pojam rabile ove fašističke zemlje, i sad nerado koristeći taj termin, one pribjegavaju jednom novom vidu, praktički nazivajući je politika blagostanja i tako dalje. Zapravo kroz niz posrednih mjera, kao što su politika kreditiranja, politika financiranja i tako dalje, one omogućavaju, odnosno stvaraju materijalne i društvene bolje uvjete mladim bračnim parovima koji žele sudjelovati u reprodukciji, koji žele imati djecu, i na taj način omogućavaju im da mogu slobodno odabrati željeni broj djece. Isto tako mogu se odlučiti za zajednicu koju žele živjeti, bilo da je bračna, izvanbračna, da to bude samohrani roditelj i tome slično. A isto tako omogućeno im je da mogu skrbiti za svoju djecu doma, pa imaju određene kompenzacije za izgubljeni dohodak da su na poslu. Isto tako postoje
cijeli niz mjera jeli, oko skrbi djeteta, prehrane i tako dalje. Prema postojećim podacima i predviđanjima, kakva demografska slika očekuje Bosnu i Hercegovinu u doglednoj budućnosti? Je li Bosni i Hercegovini potrebna službena populacijska politika? Pa što se tiče Bosne i Hercegovine, ne možemo se ne osvrnuti na postojeću demografsku sliku jeli, Bosne i Hercegovine, koja je dobrim uvjetom jeli, rezultat ratnih zbivanja, ali ne samo to, nego i kasnije provedbom loše jeli, gospodarske politike. Pa nažalost moram reći da će se u Bosni i Hercegovini nastaviti trend pada stope kako nataliteta, tako i fertiliteta, da će nažalost uslijediti i dalje jeli, emigracije i to onoga jeli, radno sposobnog i fertilno sposobnog stanovništva, da će i nadalje dolaziti do pražnjenja ruralnih područja jeli, i odlaska u gradove urbana, dakle središta koja im nažalost neće moći pružiti ispuniti određena očekivanja. Što se tiče ovog jeli, sljedećeg pitanja, da li je potrebita jeli, pronatalitetna politika Bosne i Hercegovine, ja mislim da da je to neophodno i da treba urgirati za jeli, donošenje pronatalitetne populacijske politike u Bosni i Hercegovini. Time će se jeli, revitalizirati i ona temeljna funkcija obitelji. Time će se, dakle, neće se u potpunosti spriječiti, ali će se dobrim dijelom jeli, suzbiti daljnje iseljavanje, pogotovo iz ovih naših ruralnih područja. Pored toga, jeli, treba nastojati dalje inzistirati zapravo na povratku raseljenih osoba na prvotna jeli, područja, odnosno mjesta. Dalje treba isto tako stvoriti pretpostavke za rješavanje stambene problematike za mlade ljude, a prije toga jeli, osigurati im zaposlenje, što je pravo svakoga čovjeka. I dakako da treba osigurati cjeloživotno obrazovanje tim mladim ljudima, jer da nas ne bi zadesilo ono što stručnjaci Ujedinjenih naroda već češće ponavljaju. Ako Bosna i Hercegovina nastavi ovim trendom, bojimo se da će 2050. godine njeno stanovništvo se prepoloviti, a to znači pasti na 1,4 miliona stanovnika, što dakako ne bi bilo nikome drago, pogotovo nama koji živimo u Bosni i Hercegovini. Profesore, hvala što ste izdvojili vrijeme za gostovanje u emisiji Respublika. U posljednjoj rubrici Politološka teorija upoznajemo vas s likom i djelom Ericha Fromma. Erich Fromm bio je američki psihoanalitičar, filozof i sociološki teoretičar njemačkog podrijetla, koji je imao veliki značaj na filozofiju 20. stoljeća. U analizi ljudske prirode, društva i politike uvelike crpi inspiraciju iz Freudovih koncepcija i teza. U rukama Fromma i drugog poznatog filozofskog teoretičara Herberta Marcusea, Freudova je teorija stavljena u službu ideala čovjekove emancipacije. Sam Fromm odbacuje prilično pesimističan pomirljiv pristup društvenom životu i politici koji je implicitno prisutan u Freudovom dijelu. On u svojoj knjizi Zdravo društvo tvrdi da se ono može izmijeniti u interesu razvoja čovjeka i realizacije svih njegovih sposobnosti. Posve ispravno ističe da se za Freuda društveni i politički život ne može zaliječiti. Nadalje tvrdi, primitivni je čovjek zdrav i sretan zato što nije frustriran u pogledu svojih osnovnih nagona, ali mu nedostaju blagodati kulture. Civilizirani je čovjek sigurniji, on uživa umjetnosti i znanosti, ali je osuđen na neurotičnost zbog trajnih frustracija svojih nagoda koje civilizacija nije reformirala. Također smatra da je otuđenje oblik mentalne bolesti. Neurotična osobnost je otuđena osobnost u kojoj je osoba stranac u odnosu na svoje vlastito djelovanje.
Liberalni kapitalizam kao oblik društvene organizacije ne samo da guši ili uzrokuje sublimaciju instikata načela užitka, što je svojstvo svakog društva, nego ide mnogo dalje utoliko što iskrivljuje neke čovjekove središnje sposobnosti. Kako bi se društvo rukovodilo interesom mentalnog zdravlja, te kako bi se maksimizirali sklad ljubav i sloboda, a minimaliziralo otuđenje i odvojenost, on zagovara različite reforme. Primjerice, kaže da se mentalno zdravlje može postići samo u promjenama u sferi industrijskog i političkog organiziranja, duhovnih i filozofskih orijentacija, karaktera, strukture i kulturnih aktivnosti. Fromm tvrdi da te reforme uključuju kontrolu najviših upravljačkih razina u ekonomiji od strane naroda, sudjelovanje radnika u donošenju odluka u industriji kako bi se humanizirao rad, političku decentralizaciju, komunitarističku reformu obrazovanja kako bi obrazovni procesi mogli dovesti do tražene duhovne obnove. Njegov je cilj očito zagovaranje komunitarnog društva u kojemu se ljudi mogu osjećati kao kod kuće jer su na svim razinama usko povezani jedni s drugima. Fromm je bio vrlo aktivan u američkoj politici. Najjači politički interes bio mu je međunarodni pokret za mir, boreći se protiv utrke u nuklearnom naoružanju i američkog sudjelovanja u Vijetnamskom ratu. Poštovane gledateljice i gledatelji, hvala što ste bili s nama u još jednoj emisiji Respublika koju uređuju i vode članovi Hrvatskog studentskog politološkog foruma. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Respublika. Uređuju i vode članovi Hrvatskog studentskog politološkog foruma.